Minulog smo tjedna pratili i posjet učenika Srebrenice i Bratunca Visokom. Bila je to uzvratna posjeta vršnjacima iz Visočke osnovne škole Kulimbana. 11. juna Visočka osnovna škola Kulimban ugostila je učenike iz Bratunca i Srebrenice. Bila je to uzvratna posjeta. Učenici iz Bratunca i Srebrenice posjetili su zavičajni muzej u Visokom, lokalitet Ravne, tunel u kompleksu Visočke doline piramida, a Hajrudin Hasanović, nastavnik vjeronauke, predvodio je učenike iz osnovne škole Vuk Karadžić iz Bratunca, odnosno podružne škole u Srebrenici. Danas smo u posjeti osnovnoj školi u Visokom. Stigla je grupa od 26 učenika koju sam doveo ja, vjeroučitelj, i dva predstavnika roditelja. Ovo druženje sa djecom iz Visokog počelo je prije 2 godine, kada smo ja i vjeroučitelj dovodili jednu grupu od 50 učenika i bili smo na dvodnevnom izletu ovdje. Danas smo, znači, na jednodnevnom izletu i učenici osnovne škole u Visokom su dolazili nama u posjetu. Ja se nadam da će se ove posjete i dalje nastaviti, znači, da ćemo održavati saradnju i kontakt. Najviše ih je zainteresovale te piramide, znači da vide, pošto i mediji pričaju o tome i prikazuje se, i mada su jedna grupa njih prvi put dolazi u Visoko. Znači, drago im je da upoznaju sam grad. Nermina Dervišević, predsjednica vijeća roditelja osnovne škole Kulimban, bila je domaćin gostima iz Srebrenice i Bratunca. Pa mi smo vrlo sretni što smo uspjeli realizovati u programu rada vijeća roditelja ove škole posjetu Srebrenici, koju smo imali 11. prošlog mjeseca, tako da smo htjeli da oni nama dođu uzvratnu posjetu, da bi ovo bila tradicija višegodišnja, ako Bog da, da bude tradicija svake godine da djeca naše škole posjete Srebrenicu, također da oni nama uzvrate tu posjetu. Prije svega ja bih se htjela zahvaliti svim koji su učestvovali u realizaciji ovog projekta, pogotovo roditeljima, nastavnicima i upravi škole, i svim donatorima koji su učestvovali u ovoj akciji. Današnji protokol ove posjete je da budemo ovdje u školi sa prijemom ovim koji smo mi priredili, roditelji, nastavnici, svi zajedno, da podijelimo djeci poklone. Poslije oko 12:30 idemo u muzej i laganom šetnjom da budemo tu u muzeju jedno pola sata, idemo na spomen obilježje šehidima, onda idemo autobusom na Ravne, tu će nas doći gospodin Semir da djeca vide tunele, piramide, a poslije te posjete Ravnama idemo u termoelektranu gdje nas dočekuju da djeca obiđu ta njihova postrojenja, da vide kako se pravi struja, gdje ćemo biti na ručku i djeca će dobiti lunch pakete za povratak kući.